Dobar dan. Ja sam Denis Brkić, a tema današnje lekcije vezana je uz film i književnost, točnije film Fedora Hanžekovića, Svoga tijela gospodar, prema književnom predlošku hrvatskog književnika Slavka Kolara. Prvo ćemo početi filmom. Na sljedećoj poveznici nalazi se upravo spomenuti film, koji ćete pogledati od minute i 36 do 3. minute, kako biste mogli zapamtiti prve prizore. Znači, pogledajte taj dio filma, a mi ćemo prijeći na književni predložak. Književni predložak glasi ovako. Dolazi pismo koje piše Ivek roditeljima, stiže iz vojske, i Mata, žandar koji je jedan od rijetkih pismenih u selu, čita to pismo. Mata međutim već otvorio kuvertu, zagledao se u list važno, kao da će proklamirati kakav nedjeljni oglas pod lipom. Milo je to pavunčecima jer čitanje njemu ide glatko kao popu kod oltara. I sada ćemo pogledati upravo spomenute dijelove filma od minute i 36 sekundi do 3. minute i vidjet ćemo kako dolazi isto tako, možemo reći šekutor, tako su zvali u ta vremena 50. godina prošloga stoljeća, pismonoše, listonoše, dakle glasnike, ljude koji su dolazili s određenim obavijestima i čitaju pismo, ali to pismo nije vezano uz Iveka i njegovu poruku da mu trebaju novci za povratak iz vojske, nego je vezano uz određenu tužbu koja dolazi Ivekovom ocu. I sada ćemo razmisliti. Znači, kao što vidite, književni predložak govori o jednome, a film, početak filma, govori o drugoj temi. Iako je vezana pismom, ne radi se o istoj stvari. Zašto? Evo upravo zbog toga što književni predložak i film ne moraju nužno biti jednaki. Postoji umjetnička sloboda i u književnosti i u filmskoj industriji, odnosno u sedmoj umjetnosti. Svatko pokušava na određeni način prikazati stvari kao i mi što gledamo na različite načine određene životne pojavnosti. Dakle, ni vi, ni ja, ni netko treći, bilo tko, ne može jednako gledati stvari, ne može na isti način protumačiti, jednostavno svatko sebi dopušta određenu slobodu. U ovom slučaju, zapravo, nijedan film ne može pratiti književni predložak doslovno, niti to redatelji žele, jer bi tada filmovi trajali po nekoliko sati. Film ipak sužava radnju i nije toliko slikovit kao književni predložak. Je li išta promijenjeno? U globalu ne, zato što se uvijek mora vezati uz karakterizaciju likova, uz ono što je u književnom predlošku bilo naznačeno. Dakle, redatelj filma ne može mijenjati do te mjere radnju da bi promijenio i karaktere likova itd. Ali može kombinirati, može na neki način filmskim tehnikama dočarati i na svoj način prikazati ono što se u knjizi prikazuje na način kojim je pisac zamislio. U krajnjem slučaju uvijek se oni nađu na završetku i budu zadovoljni i jedni i drugi. Što bi zapravo bio film? Film kao imenica je višeznačna. Možemo govoriti o filmu kao tankom premazu, kao tankom sloju, odnosno o traci, o tankoj vrpci koja se koristi za snimanje. Dakle, vizualna projekcija u pokretu najčešće je ozvučena. Često se naziva, kao što sam već i spomenuo, sedmom umjetnošću. Mnoga su izražena sredstva koliko u književnosti, toliko i u filmu. Znači, izražava se bojama, pokretima i tako dalje. Sve u svemu, mnogim tehnikama koje filmska industrija koristi, a koje se ne koriste u drugim vrstama umjetnosti. U filmu se prožimaju jer prizor ima svoje osvjetljenje, boju, kut, zvuk, snimljenje određenim objektivom, znate ono, žablja perspektiva, ptičija perspektiva. U posljednje vrijeme koriste se i dronovi, kako bi mogli iz određene perspektive, iz zraka, snimiti nešto što je u to vrijeme, kada je Hanžekovićev film bio snimljen, bilo doslovno nemoguće. Znači, izražene mogućnosti filma su jako bogate. One nevidljivo čine vidljivim. Približavaju ono što je daleko, povećavaju sitno, ubrzavaju, usporavaju i često se koriste retrospekcijom. To se isto tako događa u književnosti. Sjetimo se, recimo,
romana u registraturi, koji počinje praktično starošću Ivice Kičmanovića, da bi se kasnije Vradnja vratila na djetinjstvo. I mnogi drugi koje možete vi sami pronaći, ja vjerujem da i znate, upoznati ste s njima. Tako isto i film koristi retrospekciju kako bi neke događaje približio, odnosno prikazao finale, ako se možemo tako izraziti, i kasnije se služio retrospektivnim i ostalim tehnikama koje se koriste u filmu. Književni tekst je konstrukcija prema normama književnosti. Ona jezikom razrađuje emocije, pobuđuje u čitatelju. Dakle, jezik je onaj osnovni alat, osnovno oružje. I postoje dvije kategorije, književni tekstovi i obavjesni tekstovi. Mi govorimo upravo o književnom tekstu. A primjeri književnih tekstova su drame, romani, kronike, kratke priče, pjesme i mnogi drugi oblici. Pjesnička funkcija je jedna od razlikovnih obilježja književnog teksta, gdje se isto tako koriste ritam, muzikalnost, specifična organizacija riječi, visoka razina kreativnosti. Ako se vratimo filmu, kadar je zapravo trenutak kada se uključuje kamera i dok se ne isključi, to bi zapravo bio jedan kadar. Dakle, razmeđa od uključivanja do isključivanja kamere, sve ono što je snimljeno između naziva se kadar. No, mi ćemo malo istraživati pa ćemo vidjeti što bi to bila mizanscena, prizor, izrez, plan, rakurs, sami pokreti kamere. Znate i sami koliko, recimo, kamera može putovati po onim šinama, dakle, koje se naravno konstruiraju, zatim vrćenje oko određenog objekta i mnoge druge tehnike koje koriste kamermani kako bi što zornije prikazali određene scene. Naravno, trajanje kadra ovisi isto tako o zamisli redatelja koji odlučuje prikazati film temeljem upravo ovoga predloška na način kojim je on to zamislio. E sada se vratimo književnom predlošku. Kao što vidite na ovoj slici nalazi se kravica, rumenka. Jadna kravica, 20 godina stara, nije bila nikakva fina pasmina, obična bijedna životinjica, ali nepresušan izvor mlijeka i naravno egzistencije same obitelji Pavunđec. Drugi kuk i drugi rog propadoše u raznim dogodovštinama njenog prilično burnog života. Već možemo i sami zamisliti kako je ta jadna kravica izgledala i Kolarov humor koji neprekidno teče svim njegovim pripovjetkama, koliko god one bile tematike koja može čovjeka čak i pogoditi i tako dalje, u humoru je nenadmašan. Jednostavno, Kolar je izvanredan pisac, nažalost, prilično, može se reći u posljednje vrijeme, nije dakle korišten u smislu čitanja, ali zato ga mi vraćamo u žive. Dakle, Kolarove pripovjetke su izvanredne i ja vam ih toplo preporučujem. Što je bilo smiješno u ovom navodu vidite i sami. Bjedna kravica, bez kuka, bez roga, ali jedino bogatstvo Pavunčecovih. I onda se vraćamo na film. Crno-bijeli je film, nemojte se uplašiti crno-bijelih scena i filmova koji su, u ostalom, crno-bijeli filmovi su i počeli. S crno-bijelim filmovima se počelo, a danas, ako gledamo i fotografije, isto tako popularne su crno-bijele fotografije, zato što imaju onu neku svoju čar. Pogledajte scene od 2 minute, 2 minute i 58 sekundi do 3 i 10, kao što je naznačeno, i tu tek slijedi osnovni zaplet. Možete li nagađati, pokušati pogoditi što će se dogoditi u sljedećim prizorima? Pokušajte predvidjeti tijek daljnje radnje. Dakle, Ivek odlazi, roditelji ga opominju, neka pripazi na kravicu, on kaže ništa se ne brinite i tako dalje. I sada što slijedi? Pogledajte prizore od 3. minute i 32. sekunde do 7. i 30. i pogledajte kako se odvija radnja, sam zaplet. Te scene zapamtite, uspoređivat ćemo ih naravno tijekom filma. A kako je to Kolar prikazao u tekstu? Spavao je dečko u onoj hladovini kao mačak na suncu. Rumenka je dotle pasla, sve dok nije došla do živice. Zato Rumenka nije ni pomislila da ta djetelina nije za nju. Nije čak ni pomislila da je djetelina za goveđe želuce vrlo opasna hrana. Znači, određena preskakivanja u tekstu ipak govore ono najvažnije. Znači,
U radnju filma je ubačeno puno kraće i obavjesnije. Pazi sine kako ne bi rumenku pustio u djetelinu, jer, naravno, podrazumijeva se kako će ona nakon toga najesti se djeteline i bit će jako, jako loše. Naravno, ako vam je promaknulo, još jednom se vratite na prizore filma i usporedite sa ovim tekstom. Naravno, bespredmetno je uspoređivati film i književno djelo. Na takav način, što je bolje, film ili književno djelo? Svi smo mi ili vizualni tipovi ili tipovi koji proživljavaju putem teksta, ali ipak film je film, a književno djelo je književno djelo. Definitivno ne možemo ih na takav način uspoređivati, tako uspoređivati izravno, mada postoje uvijek određene poveznice koje ih mogu povezati i od njih učiniti jednu cjelovitu, dakle, može se reći cjeloviti prikaz koji prikazuje, dakle, tu temu na jedan, odnosno drugi način. Krojenje Ivekove sudbine, podmirivanje nastalih troškova, naravno, roditelji su odlučili kako bi ga oženili, vjenčali, to je njihova odluka, patrijarhalna je sredina, nemojmo zaboraviti, otac obitelji je, dakle, muškarac, njegovo se sluša, a sve ostalo je manje važno. Znači, Iveku je bilo naloženo, mora se ženiti i u mirazu dovesti drugu kravicu, jer je ovu izgubio svojom nesmotrenošću. I sada pogledajte scene od 8 minute i 36 sekunde do 10 i 25. I pogledajte kako reagira Ivek. Tu vidimo, dakle, vizualno kako se on buni, kako on nastoji postići određeni otpor, ali naravno ne uspjeva u tome. Je li mogao išta učiniti? O tome razmislite. Što bi to bio patrijarhat? Potražite i malo obavjesnije se, može se reći, pripremite vezano uz internetske izvore. Izguglajte što je patrijarhat. E sad, zabilježite u bilježnicama osnovno značenje i kakav je zapravo Ivekov položaj u tom trenutku. Je li on imao izbora? Susreću se dvojica znanaca. Ivekov otac i Jura Batinjan, koji je došao iz Amerike, koji se obogatio i koji ima kravu. E sad, Jura ima i kćer. Kćer koja nije bog zna kako lijepa, niti atraktivna, ali je kravica kravica. Znači, dvojica muškaraca, govorimo o patrijarhalnim odnosima, se dogovaraju. Niti pitaju žene, niti pitaju Iveka, ni potencijalnu mladu, slažu li se, nego su se njih dvojica dogovorili i to možete vidjeti upravo u ovoj minutaži koja je naznačena u ovome dijelu. Ive i Rože nema. Dakle, Roža je buduća mladenka koja će isto tako biti naloženo da se mora udati. Curetina velika košćata, ali nekud nesklavurna, prsa joj je kao daska, a lice se otegnula kao litanija svih svetih. Kao da će zaplakati. Govori tiho i cmizdravo, rekao bi trbuh je boli. Vidite kako Kolar nije uopće štedio u prizorima prikazivanja Rože. Kako je ona prikazana na filmu, to ćete se moći uvjeriti prateći upravo ovu minutažu. Je li njena realističnost postignuta u filmu ili vam se sviđa više opis koji je naznačen u književnom predlošku. I sada ćete istraživati, puno toga ima za čitanje, tako da vam neću izravno čitati, ali istražite sve ovo što se zapravo može koristiti kako bismo stvorili određenu paralelu. Čak pogledajte sekvence filma Zvonara crkve Notre Dame, gdje Quasimodo obožava lijepu Esmeraldu. Esmeralda je prelijepa, ali je Quasimodo grbavac, nakazan i tako dalje. No ipak te emocije su nešto što čovjeka drži i što se kroz mnoga dijela na neki način može primijetiti. Pogledajmo ponovno prizore, dvoje mladih, objasnite Ivekovu reakciju. Naravno, žena, Roža, ona nije mogla protiv toga kako izgledala, niti protiv svojih predispozicija, koje su nažalost bile takve kakve su bile, ali Ivek se ponašao isto tako jako, jako bezobrazno, što ćete vi kasnije otkriti u svim ostalim prizorima. Evo, u prizoru iz teksta Bara, njegova majka, žali za njim, toga u filmu nema. I naravno, tu imamo puno toga za razmišljanje. Pokušajte
i podsjetiti se na neke filmove kao što su Građanin Kane, kao što su neki filmovi koji mogu obavjesnije prikazati upravo ovu tematiku. Orson Welles je zaista fantastičan vezano uz nove tehnike koje je koristio u filmu. Njega samo spominjemo kao paralelu, dakle. A vratimo se na odnos muškaraca i žena koje najavljujem u sljedećim lekcijama gdje ćemo objasniti i obraditi nešto detaljnije. Znači, sada samo govorimo upravo o tim filmskim tehnikama i književnom predlošku. Naravno, opet se spustio udarac, ovaj put svom snagom u zatiljak, dolazi do ispoljavanja Ivekove frustracije. Pružila se roža u blato kao žaba, ženska je bedasta, to je istina, kriva je, to je istina, ali je dobra i vrijedna. Kako podnosi reakcije? Ne, ne, ja pa nek me samo tuče, vudri, mili Ivek, vudri, neka bar po šake znam da sam ti žena. Dakle, i sama psihologija je jako, jako iskrivljena, jer žene su pomirene sa svojom sudbinom. Pogledajmo vremenski okvir filma. Scene koje su naznačene i mimika glumaca, filmske scene koje utječu na dinamiku, izražajnost, realističnost i kojim to tehnikama je postignuto u književnom dijelu, što ćete samostalno otkriti. Naravno, nećemo vam sve ispričati. Pogledajte film, pročitajte pripovjetku kako biste imali cjeloviti uvid u načine prikazivanja radnje i događaja u ovim medijima. Naravno, koristite internet i budite istraživači. Pokušajte pronaći sve ono što možete. Povežimo sa životom, novinskim natpisima, upravo ovu tematiku, dokumentarnim filmovima, stripovima, igranim filmovima domaće strane produkcije i kakav utjecaj ostavljaju takve vijesti na vas. Možemo li išta promijeniti? Dakle, sada ćete malo razmisliti o svemu tome. I ovdje ja završavam, a vi nastavljate dalje i najavljujem naravno sljedeće dvije teme koje ćete pogledati vezano uz književno djelo Slavka Kolara. Hvala i doviđenja.